uređaji označeni su energetskim oznakama kako bismo prilikom kupovine mogli pravilno donijeti odluku o tome koji od njih je energetski najučinkovitiji. U ožujku 2021. godine očekuju nas promjene energetskih oznaka dijela kućanskih aparata. Promijenit će se energetski razredi. Ostat će samo razred A, a ljestvica će se nastaviti sve do slova G. Ova će promjena premjestiti proizvode u druge razrede. Na primjer, model A3+ mogao bi dobiti oznaku kao proizvod razreda C. Energetska oznaka jednostavno nam daje informacije za usporedbu proizvoda i osim potrošnje energije, također informira o potrošnji vode, kapacitetu skladištenja i ostalome. QR kod je novost na dolazećim oznakama. Sken mobitelom vodi vas do podataka iz europske baze EPREL, što će vam dodatno olakšati odluku prilikom kupovine.